Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Jadran. Evo tema dana. Ministar turizma Darko Lorencin otvorio dane hrvatske male brodogradnje. Održana sjednica Županijske skupštine na kojoj je najavljena tematska o eksploataciji ugljikovodika u Jadranu. Splitski medvjed i Viktor i Mirna preseljeni u azil u Ličko Kutarevo. Jedriličarski klub Labud ugošćuje najbolje kormilare na Europskom prvenstvu za klasu Fin. Ministar turizma Darko Lorencin danas je u marini hotela Le Meridien Love svečano otvorio nacionalnu nautičku smotru Dane hrvatske male brodogradnje. Dani hrvatske male brodogradnje, sajam sa sedmogodišnjom tradicijom, i ove godine doveo je najbolje od hrvatskih malih brodograditelja u Podstranu. Ovogodišnje izdanje sajma čak je dvostruko veće nego lanjsko. Hrvatski brod kao hrvatski turistički proizvod dobiva još jednu ekstra dimenziju i kažem, evo, s nama je ove godine nekih 65-70 izlagača zapravo sve ukupno, ali sa jednim izrazito zanimljivim sadržajima. U sklopu Dana hrvatske male brodogradnje ove godine se po prvi put održava i sajam turističkih atrakcija. Ministar turizma Darko Lorencin napomenuje kako je Hrvatska u svijetu već prepoznata kao zemlja adrenalinskog turizma, a ovakvim manifestacijama dodatno podižemo razinu kvalitete. Turizam i je djelatnost u kojoj treba kontinuirano investirati, kontinuirano podizati razinu kvalitete. Ovaj sajam sigurno će doprinijeti ovom drugom segmentu, dakle sajam atrakcija, da i plaže, da i boravišta turista generalno oplemenimo dodatnim sadržajima. Na sajmu je izloženo 30 brodova, od čega su čak 3 premijere. Jedan od njih je i brod Gosip, djelo Marka Gotovca i Ivice Jukića, koji su u prekrasno plovilo uložili pune 3 godine truda. 3 godine, kao ste rekli, živaca, života, dosta volje u uvjetima koji nisu nimalo za brodove, u jednoj maloj garaži, svega 7 metara. Unatoč lošim vremenskim uvjetima, prvi dan sajma privukao je popriličan broj posjetitelja koji su zadovoljni viđenim. Sad kišno, ali nadamo se da će biti, kad dođe sunce, da će biti bolje. Šta vam je privuklo najviše pogled? Evo, možete i vi pogledati Great White, 2x350 konja Yamaha. Ja mislim najbolji proizvod na sajmu. Sajam je predivan, puno veći od prijašnjih do sada. I moram priznati da sam ugodno iznenađena koliko su se Hrvati izložili na neki način, predstavili su svoje proizvode i potrudili su se, ajmo nekako reći, podignuti hrvatsku proizvodnju na viši nivo. 2 atraktivna sajma u jednom, uz besplatan ulaz kao i osiguran besplatan parking, zasigurno će biti mamac velikom broju zaljubljenika u nautiku sve do nedjelje kada se sajam zatvara. Održana je 18. sjednica Županijske skupštine na kojoj je najavljena tematska sjednica o eksploataciji ugljikovodika u Jadranu. Na samom početku 18. županijske skupštine predsjednik Petroslav Sapunar objavio je kako će se tematska sjednica ovog tijela s temom eksploatacije ugljikovodika u Jadranu održati 12. svibnja. Na inicijativu vijećnika Nikše Jajca na sjednici će sudjelovati predsjednica Agencije za ugljikovodike Barbara Dorić, a Jajac je predložio i službeni poziv ministru Vrdoljaku. Za ovu sjednicu za koju smo čuli da će biti 12. da je najava, molio bih ako se može uputiti poziv i glavnom predlagatelju, a to je ministar Vrdoljak, da dođe na sjednicu, jer gospođa Barbara Dorić ima jedne ovlasti, on ipak ima druge i on je glavni predlagatelj, pa ako se njemu može uputiti poziv. Za vrijeme aktualnog sata vijećnik Tonči Božanić pokrenuo inicijativu za jeftinije vansezonske trajektne linije prema otocima za automobile. Činjenica je da su zimi garaže trajekata prazne. Sa mog Visa, ja dobro znam tu situaciju, popunjenost garaža je nekih 10-15%, Split-Starigrad možda nešto bolje od toga, Split-Supetar osim onih dana kada je opskrba na otoku i tako dalje, također ima jako puno prostora. E sad, vezano za troškove Jadrolinije, odnosno brodara, njima je sve jedno, da li oni moraju plaćati posadu, moraju plaćati gorivo, dakle isto troše, a cijene za otočane i za turiste su u to doba velike. Marko Bertolino aktualizirao je pitanje nasukanih brodova, posljedice bure u veljači, koji i 2 mjeseca poslije stoje na istom mjestu, bez jasne nakane da ih se ukloni. Bertolino je postavio pitanje odgovornosti za nesreću. Konstantno se u medije progurala priča kako su brodovi otrgli se sve za u Sjevernoj luci, dok na satelitskim snimkama
iz 13.2.2015. godine, oni se nalaze na skroz drugoj lokaciji. Oni su privezani ispod Cemexa u Kaštelsu Čurcu na jednom dijelu obale. Da li je taj dio obale pod koncesijom? Ko je koncesionar dijela obale? Ako je pod koncesijom, što stoji u ugovoru o koncesiji? Koje su bile obaveze koncesionara? Nadalje, s obzirom na problem s tim brodovima i općenito da se s tim nekakvim informacijama vrlo šturo istupa u javnost, a pomaka nikakvih nema, valjda čekamo da proces oksidacije željeza učini svoje, zahtijevano osnivanje jedne komisije koja će obuhvatiti i županiju, predstavnika županije, i Državne lučke uprave ispostave Split i Ministarstva pomorstva i grada Splita, koji bi konstantno obavještavali javnost i sve nas šta se radi na rješenju problema koji postoji. Na njegovo pitanje obećan mu je pismeni odgovor, a aktivni vijećnik Saveza za etičku i građansku Hrvatsku postavio je pitanje vezano uz ishranu u kaštelanskim vrtićima. U vrtićima grada Kaštela zadnja dva mjeseca djeca imaju voće isključivo petkom i to dobiju bananu. I s obzirom su sad već djeci počeli rast repovi, a od roditelja se radi majmune, mene zanima šta je to problem i zbog čega mi ne možemo, jeli mi možemo na neki način pomoći gradu Kaštela ako ima financijskih problema sa zabavom voća i gdje je to problem zapeo, jer evo očito dva mjeseca se problem ne rješava. U svom stilu odgovorio je pročelnik za prosvjetu Zdravko Omrčen. Nastojat ćemo pomoći gradu Kaštela, bez obzira što su oni osnivači, a već u ovom prijedlogu rebalansa se to može iščitati, da počnemo nabavljati banane za sve. Na sjednici se čulo mnoštvo kritika na račun vlade o ukidanju ambulanta u malim mjestima, a prednjačio je ravnatelj Županijskog doma zdravlja, Dragomir Petric. Ja ću citirati samoga ministra u Opatiji 16. travnja ove godine, koji je na moj upit, naravno tamo je bio najveći skup ravnatelja ikad, svih KBC-a, svih bolnica, pa i domova zdravlja, a on je umjesto zakonu došao i govorio o izlasku HZZO-a iz riznice. Svi su ostali malo zbunjeni, ja sam se digao i pitao, dobro, šta će biti sa našim pacijentima u Slivnu i Sučurju? Na što je on promrmlja nešto nerazumljivo, a nastavio, u ostalom ja mislim da liječnik koji radi sa 300 pacijenata 2 do 3 godine, nakon toga je nesposoban i opasan i ja se u njega nikad ne bi liječio. Takav ministar bi u civilizaciji do ujutro ili dao sam ostavku ili bi ga smijenilo. U nas je ostao i dalje brani ovakav zakon. U nastavku sjednice raspravljalo se o izmjenama i dopunama županijskog proračuna. O tome više u sutrašnjim vijestima. Saborski zastupnici HDSSB-a u Saboru su promovirali svog kandidata za budućeg ministra poljoprivrede. Znaju li s kim će to ostvariti, odnosno tko im je izgledan koalicijski partner, za sada se nisu izjasnili. HDSSB-ov zamjenik Osječko-baranjskog župana Željko Kraljičak kandidat je ove stranke za ministra poljoprivrede u budućoj hrvatskoj vladi. Osječki doktor poljoprivrednih znanosti, prema riječima predsjednika stranke Dragana Vulina, čovjek je znanja i iskustva koji ima volju i konkretne mjere za područje poljoprivrede. Ja pozivam i sve ostale stranke, sve ostale one koje planiraju participirati u izvršnoj vlasti, da iznesu svoje prijedloge, potencijalne prijedloge za buduće ministre u određenom resoru i zapravo pozvati te ljude na jedno sučeljavanje, na jednu raspravu o mjerama zapravo i o konkretnim rješenjima za taj resor. Svoju ministarsku stolicu HDSSB planira temeljem broja mandata koje misli osvojiti na izborima, a koji će garantirati da ni jedna stranka ni koalicija bez ove stranke neće moći formirati buduću vladu. Uvjete poštovanje HDSSB-ovih programskih načela. Upravo u našem programu imamo zacrtane kratkoročne, srednjoročne i dugoročne ciljeve. Ako je dugoročni cilj 20 milijardi kuna dohotka na selu do 2020. godine, srednjoročni ciljevi su stvaranje hrvatskog proizvoda, zaštita tržišta i nastup hrvatskog proizvoda na hrvatskom tržištu, koristeći upravo pravila i uredbe Europske unije. I kratkoročni ciljevi koji se moraju provesti odmah, to znači smanjiti cijenu proizvodnje. Danas moramo imati konkurentan i zdravstveno ispravan proizvod, ali naša cijena, troškovi proizvodnje u Hrvatskoj nisu na razini cijene koštanja proizvodnje kod konkurencije u našoj regiji.
Kraljičak se prije svega zalaže za legalizaciju poljoprivrednih objekata za jednu kunu, te za povratak proizvodnje i dostojanstva hrvatskome selu, kako se uvozni lobi dalje ne bi bogatio. Zanimljivo je kako tijekom cijele preskonferencije nije spomenuta dalmatinska poljoprivreda, ali niti jedna poljoprivredna tema vezana za obalni dio Hrvatske. Pitanje koje smo stoga uputili budućem ministru vezano je za bojazan maslinara od ksilele fastidioze, bolesti sušenja masline, radi koje se u Italiji i Grčkoj čupaju cjelokupni nasadi maslina. Ja znam da se oni pripremaju, još uvijek to nije ni dokazano o čemu se radi i ne bih htio širiti bilo kakvu paniku, jer ako kažem nešto što sam saznao, to bi značilo da ćemo imati veliki problema sa tržištem ulja, a ne bih htio o tome. Razumijete me zašto ne želim govoriti. Imam sastanak petog. Hvala lijepo, ima li još pitanja? Ljudi me pitaju da li se upišu u OPG, računaju možda će dobiti kakvu štetu ako budu vadili masline. Boje se ljudi. I ja vas molim da o tome baš ne pričamo, jer to će biti jedan veliki problem za hrvatske maslinare. Vrlo ozbiljan problem. Meni, nažalost, nije jasno zašto već službe, osim savjeta da bi službi koji nešto malo izlaze na teren i razgovaraju sa ljudima, nisu podignute sve institucije. Kao kada se i aflatoksin pojavio, ministar ima mehanizam pokrenuti nacionalni stožer, a nikada nije to iskoristio. Rješava problem na način da eksperimentira uvijek nešto novo, nikad što je dokazano i potvrđeno kao način i rješavanje problema. 36 jedinki 7 životinskih vrsta do sada je napustilo Splitski zoološki vrt. Većinom je riječ o pticama, a konačno su u azilu Ličko Kutarevo preseljeni i splitski medvjedi Viktor i Mirna. Od najave gašenja zoološkog vrta na Marjanu i preseljenja životinja na nove lokacije prošlo je nešto više od godine dana. A nakon što je dogovorena detaljna procedura izmještanja životinja, splitski medvjedi Mirna i Viktor napokon su uspješno izmješteni u svoj novi dom na padinama Velebita, azil u Ličko Kutarevo. Zahvaljujući udruzi Četiri šape iz Njemačke, koja je omogućila ovo zapravo preseljenje životinja, mi danas možemo sa sigurnošću reći da je taj proces uspješno završio. Upravo sam razgovarao sa gospodinom Ivanom Pavelkom iz Like u Kutarevu, koji je rekao da je sve u redu, u najboljem redu. Izmještanje je napravljeno s ciljem što boljih uvjeta za kvalitetniji život medvjeda. Na Marjanu im je bila oduzeta divljina kojoj su dijelom vraćeni ovim izmještanjem. Sada slijedi određen period adaptacije kako bi se medvjedi što bolje prilagodili novoj okolini. Očekujemo da ćemo za jednu mjesec dana, otprilike, možda i malo više, imati adaptirane mede koji su u svojem novom prostoru koji je zapravo njihova postojbina. Lika, medvjedi i prostor u Lici je izmišljen za njih i to je zapravo jedan najdivniji etički moment koji smo doživjeli, da životinje koje su živjeli u neprihvatljivim uvjetima dobivaju sad itekako bolje uvjete. U ovom trenutku pregovara se i s nekoliko institucija i domitelja u Hrvatskoj i Europi kako bi došlo do izmještanja ostalih životinja. Prilikom preseljenja životinja treba biti jako oprezan, ali i voditi računa o tome gdje će životinje zaista imati najbolje uvjete za život. Mi smo najsretniji kad životinje idu ponovo u zoološki vrt i nastojimo da to budu nekako bolje staništa. Ali nekad i zoološki vrtovi su puno bolji nego što su nekakvi prostori koji se nude sada. Treba biti vrlo oprezan u odabiru prostora gdje se životinje nalaze i nastavljaju svoje bivanje. Do sada su većinom izmještene ptice, a potrajat će dok sve životinje ne pronađu svoj novi dom. Neke od njih će, očekuje se, svoj novi dom naći na Brijunima. Ptice su otišle u prvim tim momentima, a sad raspravljamo i o drugim životinjama. Kontaktiramo nacionalni park Brijuni, u kojemu očekujemo isto izmještanje životinja koje bi mogle tamo u slobodi. Dakle, tamo je jedan zaista predivan prostor. Kad bi se moglo što više tih životinja tamo u domi, to bi bila zapravo vrlo, vrlo sretna okolnost. Zoološki vrt kakav je bio više neće postojati, a što će na kraju biti na Marjanu odlučit će grad i gradske službe. Prema riječima rumore, ideje za to dati će neobvezujući anketni natječaj koji je u pripremi.
Zoološki vrt kakav jest bio više neće postojati. Domaće neke životinje i sad ova priča oko toga da li šta ćemo ostaviti u zoološkom vrtu, da li bi trebalo nešto, mislim da je povjerenstvo bilo jasno, dakle praktički moramo što je moguće više tih životinja izmjestiti tako da se ta institucija koja je sad konačno zatvori, a da na njeno mjesto dođe nova institucija koja će zapravo promišljati na najhumaniji, najkvalitetniji način putem dakle, odabira natječajem i sa dobrim i kvalitetnim projektima. Rumora je još istaknuo kako bi se nova sjednica povjerenstva za izmještanje životinja trebala održati uskoro. I tada će biti jasnije koji su daljni potezi kako bi uistinu došlo do zatvaranja zoološkog vrta na Marjanu i njegove prenamjene u nešto drugo. Splitski sportski klubovi odavno su prepoznati kao odlični domaćini i organizatori velikih sportskih natjecanja. Jedriličarski klub Labud i Split tako će biti domaćini još jedne velike manifestacije, Europskog prvenstva za jedriličare za klasu Fin. Splitska uvala Baluni sljedećih dana, preciznije od 9. pa do 17. svibnja, bit će jedriličarski centar Starog kontinenta, jer se u tom terminu održava Europsko prvenstvo za olimpijsku klasu Fin. Među elitom vrsnih kormilara za naslov prvaka i mjesto na postolju jedriće i naš najbolji Finac Ivan Kljaković Gašpić. Mislim da će Europsko prvenstvo tu ispred Splita biti puno godnija regata nego sad ovaj tjedan u Francuskoj. Tim više što sam tu kući, naravno, uvjete poznajem dobro, ali zanimljivo je to da možda zadnjih godinu i pol dana, dvije, nisam zaista jedrio puno, možda nekih 10 dana sve skupa da sam ispred Splita izašao na more, tako da će mi u stvari super doći malo se vratiti u domaće vode i ovaj, evocirati u stvari uspomene kako to izgleda jedriti ispred našeg Splita. Što se tiče opreme, jasne su stvari, to je sve na svom mjestu, sad treba samo posložiti sve i odraditi par treninga i za Europsko se pripremiti, to ne bi trebao biti problem. Privode se kraju i pripreme za samo nadmetanje. Slažu se kockice mozaika zvan veliko nadmetanje, jer osim na kopnu sve mora štimati i na moru, za što je zadužen regatni odbor na čelu s poznatim i priznatim trenerom Tončem Antunovićem. Nije još to pripremljeno, međutim mi smo iskusni organizatori, nama je sve to jedna špranca, šta se nas tiče, mi smo sutra spremni već za tu regatu, nije nam ovo prvo Europsko prvenstvo, znači još čitav niz godina radimo velika natjecanja, ogromna natjecanja s velikim brojem i logistike i samih sportaša i trenera, tako da nema problema što se toga tiče. Uoči Europskog prvenstva za klasu Fin, Labud je već ovog vikenda i domaćin međunarodnog nadmetanja na Split Olympic Sailing Weeka. Jedri se od petka 1. svibnja do 5. svibnja, a na regatnom polje u Splitskom akvatoriju nadmetaće se kormilari i flokisti u 4 klase Laser, Laser Radial, Fin i 470. U galeriji Sikirica u Sinju održana je edukacija, suveniri, emotivna veza s turističkom destinacijom. U organizaciji turističke zajednice grada Sinja u galeriji Sikirica je održana edukativna radionica pod nazivom Suveniri – emotivna veza sa turističkom destinacijom. U sklopu edukacije prezentaciju je održala doktorica znanosti Romana Lekić koja je govorila o važnosti uporabne vrijednosti suvenira, identitetu i njihovoj autentičnosti, važnosti priče koja povezuje suvenir s atrakcijama i aktivnostima u destinaciji. Na radionici je prisustvovalo 20 zainteresiranih sa područja Cetinskog kraja. Istaknuli bismo da su se edukaciji odazvali mahom mladi ljudi i nekoliko vlasnika obrta. Jedan od ciljeva edukacije je bio potaknuti zanimanje za stvaranje novih i kreativnih i prepoznatljivih suvenira. Nadamo se da je ova edukativna radionica pomogla sudionicima u kreiranju prepoznatljivih suvenira jer je turistička zajednica grada Sinja u suradnji s udrugom Cjelovit život prošli tjedan raspisala javni poziv za odabir originalnog i prepoznatljivog suvenira grada Sinja koji je otvoren do 15. lipnja. U organizaciji osnovne škole Bijači iz Kaštel Novog održana je tradicionalna 24. Čakavska večer u dvorani kina Sveti Juraj u Kaštel Sućurcu. Naziv ovogodišnje Čakavske večeri je Časi Lipa Dalmacijo, ljubav si moja zauvijek, a nastupila je dramska skupina Dračice i klapa Bijačke Meštrovice. Program su uveličali posebni gosti pjevačica Meri Cetinić, glumac Robert Kurbaša i čakavska pjesnikinja Slavica Pažanin.
Dramska skupina Dražice izvela je scensku igru Čas u naši posli, autorica Vinke Britvić u režiji Katije Bašić i Sandre Špika. Inače, poanta cijela je ljubav prema Dalmaciji. Čas i lipa Dalmacijo, ljubav si moja zauvijek. Pa ćemo vidjeti malo kako mi to volimo Dalmaciju, jer ja mislim da je sve to zapisano u genima nas Dalmatinaca, pa smo nekako i ovu večer, osim svakako u povodu Marulovih dana i u povodu naravno oca hrvatske književnosti Marka Marulića, posvetili upravo Dalmaciji i našoj ljubavi prema Dalmaciji, koja je uvijek izvor nepresušne inspiracije. I problem jednog od glavnih likova je kako napisati novu pjesmu o Dalmaciji, kad je o Dalmaciji zapravo već sve napisano i kazano. Osnovna škola Bijači njeguje dobru suradnju sa svim kaštelanskim osnovnim školama, ali i sa školama iz susjednih gradova i općina. Tako da ima dosta kolega i mojih ravnatelja, ima i učenika, a ono što me veseli, što smo uspjeli taj val dobrih vibracija prebaciti i nekako prenijeti i na druge škole, na druge ustanove, tako da je ovu godinu peti susret Dica i Čakavica, koji iniciram povodom naše 20. Čakavske večeri. Ova peta manifestacija, peti susret, održat će se u Visu, na otoku Visu, u školi Vis, u organizaciji osnovne škole Vis i moje kolegice Anele Borčić. Ravnateljica Šošić je zadovoljna prepunim kinom u Sućurcu, što je dokaz da su kaštelani ovu manifestaciju prepoznali kao nešto što je izuzetno vrijedno. Ja mislim da publika voli ono što mi radimo, da mi ponudimo ljudima ono nešto iskonsko, da su to djeca i da zapravo ljudi uživaju u tome što je to upravo stvaralaštvo i učitelja škole i djece, i svakako da to onda nekako zaokružimo tu cjelinu sa gostima koji pjevaju pjesme čakavske, koji pišu na Čakavici, glumcima koji izvode čakavske ili stihove ili dramolete i tako dalje. Cilj održavanja čakavskih večeri je njegovanje Čakavice, koja svakim danom sve brže nestaje. Ali ako bude više napora, produžit će se njezin vijek da nam ča i dalje slatko zvoni. Sinoć je u Domu mladih u Splitu započelo treće izdanje Platformata, Festivala nezavisne kulture i umjetnosti u organizaciji zagovaračke inicijative Platforme Doma mladih. Treće izdanje Festivala nezavisne kulture i umjetnosti, koji organizira Platforma Doma mladih s ciljem koncentriranja kulturnih i umjetničkih događanja u Domu mladih, prostoru za izvan institucionalnu suvremenu kulturu, održava se od 29. travnja do 9. svibnja. Festival donosi 10 dana programa bogatog koncertima, izložbama, filmovima, predstavama, radionicama, predavanjima, tribinama i javnim akcijama. Otvoren je dvijema izložbama u organizaciji Platforme 981 u suradnji s Hrvatskim dizajnerskim društvom, Odsjekom za dizajn vizualnih komunikacija UMAS-a i Multimedijalnog kulturnog centra Split. Dizajnerice 1930. do 1980. Kontekst produkcije i utjecaj i Hrvoje Živčić i Dario Dević, dizajniranje studentskog centra. Izložbama su predstavljena dva istraživačka projekta o ženskoj povijesti dizajna, autorica Maše Poljanec i Maje Kolar sa suradnicima, te procesni istraživački pristup Darija Devčića i Hrvoja Živčića pri dizajniranju studentskog centra u Zagrebu. Svi koji nisu uspjeli prisustvovati otvaranju izložbi već danas imaju priliku za susret s autoricama i autorima. Naime, u 19 sati u galeriji Multimedijalnog kulturnog centra autorice i autori će pričati o svojim istraživačkim i dizajnerskim metodama te načinima rada, uz moderaciju voditelja galerije Hrvatskog dizajnerskog društva Marka Goluba. Sama izložba ostaje otvorena za trajanja Platformata do 9. svibnja, te se može posjetiti svakim danom od 16 do 21 sat, a ulaz je slobodan. Program drugog dana Platformata završava otvorenim treningom cirkuskih vještina, ples na svili i acro break dance na maloj sceni od 20.30 do 22 sata, a u organizaciji kulturne alternative Mladih hram. Ples na svili zračna je vještina koja zahtjeva fleksibilnost, snagu i izdržljivost. Trening se sastoji od početnog zagrijavanja, tehničkog dijela te na kraju od istezanja, a prethodna iskustva nisu potrebna. Breakdance je pak urbani ples koji kombinira zahtjevne plesne i akrobatske elemente uz hip-hop glazbenu podlogu. Kroz trening se radi na snazi, eksplozivnosti, balansu i pokretu. Prisjetimo se još jednom tema dana. Ministar turizma Darko Lorencin otvorio dane Hrvatske male brodogradnje. Održana sjednica Županijske skupštine na kojoj je najavljena tematska o eksploataciji ugljikovodika u Jadranu.
Splitski medvjed i Viktor i Mirna preseljeni u azil u Ličko Kutarevo. Jedriličarski klub Labud ugošćuje najbolje kormilare na europskom prvenstvu za klasu fin. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja prvog dijela vijesti televizije Jadran. Nakon kratkog predaha slijede sport i vremenska prognoza.